Dobila sam stvari, menzis, mengu, menstruaciju, mjesečnicu ili oni dani su mi. Sve su to nazivi koji se koriste kada se govori o još uvijek u našem društvu tabu temi menstruaciji. Grad Rijeka odlučio je pokušati stati na kraj tome. Odlučili smo se da u sve škole grada Rijeke, čiji smo osnivači, radi se o osnovnim našim školama, uvedemo besplatne higijenske uloške za naše djevojčice. Mislimo da je to jako važno, da se o toj temi treba razgovarati. U osnovnim školama, čiji je grad Rijeka osnivač, ima 2269 djevojčica od 5. do 8. razreda i njima će tijekom drugog polugodišta u WC-ima biti osigurani besplatni higijenski ulošci. Za to je u proračunu potrebno osigurati 200.000 kuna. Imamo debelo nadstandarde u pojedinim segmentima i zapravo je naša obaveza da nastavimo i nastavimo biti svjetionik tog jednog propulzivnog razmišljanja, modernog načina razmišljanja, kako bi i dalje ostali napredan grad. Besplatni higijenski ulošci jedan je od odgovora grada Rijeke na rezultate istraživanja o menstrualnom siromaštvu koje je udruga Pariter predstavila javnosti početkom godine. Poražavajući podatak kako 12% žena u Hrvatskoj si ne može priuštiti higijenske uloške u količini koja im je potrebna. To nam govori da se treba smanjiti porez na menstrualne potrepštine, ali isto tako da ih treba učiniti dostupnima kako u srednjim školama, osnovnim školama, na fakultetima, ali i u kafićima i drugim javnim ustanovama. Svakako smo izuzetno ponosni što je grad Rijeka među prvima odlučio pokrenuti ovakav projekt. Jedna žena tijekom života potroši oko 17.000 higijenskih uložaka, vrijednosti oko 20.000 kuna. Doista se radi o neravnopravnosti, da taj PDV se treba smanjiti sa 25 na 5% i da to treba biti na onaj nekakav minimum zdravstveni koji je svima dostupan, jer moramo voditi računa da nije samo u jednoj obitelji majka, nego postoje i obitelji koji imaju više djevojčica. Grad Rijeka intenzivno razmišlja i o uvođenju zdravstvenog odgoja u osnovne škole. Gdje bi djevojčice i dječaci na jedan moderan način usvajali znanja o svojem tijelu, o svojoj psihi i da onda sprječavamo možda u budućnosti neke dileme koje se upravo u ovom trenutku su vrlo aktualne, a to je pitanje cijepljenja. Uporište za uvođenje zdravstvenog odgoja daje i uspjeh građanskog odgoja koji je u riječke škole uveden prije 6 godina.